Ovako ćeš pomoći bebi da se namjesti za izlazak. Jedna trudnica mi je prije par dana rekla: Milice, ja sam sve uradila, ali beba se i dalje nije okrenula u najadekvatniji položaj za rađanje. A kad sam mi pitala kako sjediš, kako dišeš, da li se krećeš, da li si svjesna svog tijela, odgovor je bio: pa uglavnom ležim, trudna sam, odmaram. Tijelo traži odmor, ali ono što bebi treba je tvoj pokret. Blago ljuljanje na pilates lopti, pravilno sjedanje, a ponekad i samo par minuta plesa je ono što otvori prostor i pozove bebu da se smjesti. Sjedanje na lopti sa stopalima ravno na podu, koljenima niže od kukova, leđima uspravnim nije fitness za trudnice. To je poruka tvojoj bebi: tu sam. Svjesna sam, spremna sam, pravim ti prostor. Ako želiš da zajedno prođemo kroz ove i slične vježbe koje će ti pomoći da se povežeš sa tijelom i pripremiš tijelo i srce za porođaj, napiši mi oslonac u komentaru i javljam ti se sa detaljima mog programa.